Dobrodošli, ovo je Ključ Finans, moje ime je Mario Hegiduš. A moje ime je Dejan Šimić. Ključ Finans je emisija koja vam odgovara na vječno pitanje šta je to ono za ono. U ovoj emisiji želimo se posvetiti malo damama i ovaj puta ćemo pokazati jedan manji projekat koji može gotovo svako napraviti. Radit ćemo malo sa cvijećem i napravit ćemo jednu čarobnu policu. Kako smo je rekli nazad? Žubor cvijeća. Za žubor cvijeća morali smo koristiti sljedeće stvari i trebali smo nam sljedeće sitnice. Jedna veća daska, da upozorimo, sve mjere su proizvodne, znači sve zavisi od cvijeća kojeg odaberete, onda malo morate pomiriti ili veća rupa, manja daska i tako dalje. I od ukusa, ne? I od ukusa, i možete napraviti za jedan cvijet, ne mora biti za tri kao što smo mi radili. Znači u ovoj situaciji je 40 puta 50 ova daska, 50 dužine, 40 visine. Unutrašnja rupa je 27 cm puta 12, znači to je unutrašnji dio. Označili smo za drvene tiplove, znači da možemo postaviti ove dvije letvice. Znači za drvene tiplove smo označili i tu isto tako, prenijeli mjere, probušili ponovo, postavili drvene tiplove, normalno ide drvo fix, se stavlja ova ljepila za drvo. I treba vam još jedna ovakva daska. Za pozadinu. Za pozadinu, ta konkretno će... Sad ćete vidjeti kad krenemo sastavljati, sad ćete vidjeti o čemu se radi. Postavimo ove dvije. Postavimo ovo. Ovo je, samo malo, koja ti je gornja donja? Ova ide tamo. Ova ide tu. Mjera. Idete sa ivervicima. Znači, sa ivervicima dotegnete. Namestio? Jesam. Dovoljno je 4 iver vika za ovo, nema potrebe za ići. Sve od laganog materijala. Znači, Opa, bježi. Živo je. Kada postavite... Ovo vam savjetujemo da ne radite ovo sklapanje prije nego što obojate i predlažemo bijelu boju. I sad ću vam pokazati zašto. Drži malo ovako. Može. Sad lagano stavite cvijeće unutra, aranžirate. Lagano malo ikebanu složite. Priznaj da si odmah htio biti cvjećar. Da. Imam nekog stila za ovo. Da ti ide zadnja. Ne, sad ću nju, sad ću vidjeti. Sad ću nju prevariti. Ovako. Znači cvijeće koristite po vašem izboru, mi znači, smo trenutno našli. Nismo baš imali neki veliki izbor. Znači, i našli smo ovako nešto. Ovo može ići na zid. Znači može ići na zid, a i ne mora. Može znači, čak stojati, možete koristiti ovako nešto, može se dole još dodati i da ona stoji samostalno. Znači samostalno da bude žubor cvijeća za vašu punicu, djevojku, curu, mamu, prijateljicu, legicu i ženu. I normalnu ženu. Dobro se sjetio. Obećavamo seks poslije ovoga, kogod muških napravi, garantiramo. Ah, ti žena ogleda sumnjom. Pošto si u zadnjih se sjetio. Šećer na kraju. Ovo bi bilo sve za, ko je ovo, peta? Petu emisiju. Znači ovo je žubor cvijeća.
I mislim da dimenzije ćete naći koje smo mi koristili i koje su otprilike dimenzije ovih sakcija naći ćete na našoj stranici. Ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno nam pošaljite na naš email pitanja@kljuc13.com i ako sugestije, pitanje ili imate prijedlog šta bi htjeli da mi vama pokažemo i tako dalje, slobodno uvijek možete poslati. Šta imaš da poslati? Ne znam, nešto mi sugeriraju iz režije da nismo... Pošće nam cvijeć. Pošće nam cvijeć. To bi bilo sve. Hvala što ste nas gledali. Doviđenja. Doviđenja. Meda ti je lego u piljevinu. Zaboravili smo vam napomenuti. Cijelu policu obojate u bijelo. Mi predlažemo bijelu boju. Najviše iz tog razloga zašto će se sve cvijeći vrlo lijepo istaknuti. Druga stvar, koristite obavezno boje na vodenoj bazi. One su obično i za metal i za drvo, ali imaju jednu veliku prednost, vodonepropusne su. I iz tog razloga kad budete zaljevali cvijeće nećete imati problema. Ujedno možete, mi smo sad vama samo zbog vas stavili u ovim saksijama, malim kojima su došle, ali inače možete staviti male žardinjere i automatski neće se proljevati voda okolo kad budete zaljevali cvijeće koje normalno morate zaliti. To je bilo sve od Ključa 13, točno od ekipe Ključa 13. Hvala. Smo uštekani? Mislim da nismo. Morate obojati, mi predlažemo bijelu boju i predlažemo vam da radite sa takozvanim vodenim bojama. Mislim, kolega, ono... Glumiš kom, majke Jurku.